Dakle, predsjednik Crne Gore, gospodin Đukanović, je na kongresu svoje stranke u Nikšiću, čini mi se, još letos najavio da će raditi na obnovi autokefalne crnogorske crkve. Da li će on uspjeti da napravi crnogorsku autokefalnu crkvu i da li će biti oduzeta imovina Srpske pravoslavne crkve? I da li ako do toga dođe, to će neminovno značiti da će doći do sukoba unutar Crne Gore? Crnogorska autokefalna crkva i de facto i de jure postoji od čak i pre uspostavljanja nezavisnosti Crne Gore, nove nezavisnosti Crne Gore 2006. godine, koju su formirali na Cetinju. Ova mitropolija je kroz vjekove djelala svoje djelo, bila je samostalna u punom smislu riječi od vremena ukidanja Pećke patrijaršije 1766. godine, pa se onda zvala u to vrijeme autokefalna, zato što je ona jedina eparhija Pećke patrijaršije koja je bez prekida ostala do današnjeg dana. Zvala se u to vrijeme autokefalna jer je ona stvarala državu. Nije normalno da jedna vlast, jedna država sklopi ugovore temeljne sa rimokatoličkom crkvom, sa islamskom vjerskom zajednicom i sa jevrejskom zajednicom. A neće dijalog sa pravoslavnom crkvom koja je ovdje bila državna crkva za vrijeme Kraljevine Crne Gore. Molim, Crnogorska crkva zovi kako god je zovi. A hoćete li se vi sad obratiti građanima? Crnogorska pravoslavna crkva, tačno. A ta crkva je crkva Božja, bila i Hristova crkva, prije svega iznad svega. I kao takva je bila priznata u čitavom svijetu, kao što i danas. Isto tako, ta ista Crnogorska pravoslavna crkva, mitropolija Crnogorska,